Još jedna replika zastupnika Hasanbegovića. Ne nastavljam dalje. Dakle, niste me, predsjednice, dobro razumjeli. Naravno da je ova međuodborska predstava sazvana, to je sjednica, sazvana nakon svih ovih događaja. Ali je ona odgovor, ova tema se pojavila u hrvatskom javnom životu tek kada je u Beogradu se pojavio na ovaj način slučaj gospodina Mike Aleksića i kada je uspostavljena jugo-celebrity scena koja je to nametnula. I onda se otvorila Pandorina kutija. Dakle, pola stoljeća postoji problem spolnog uznemiravanja. Gospođi dekanici je tek Mika Aleksić trebao otvoriti oči da pokrene procedure za koje nam je sada rekla da su oduvijek postojali. Dakle, mi imamo ključnu činjenicu. Jedan profesor socijeka za povijest je izvrgnut javnom ruglu jer je poslužio u funkciji obračuna. Zašto ne znamo imena ostalih prijavljenih socijeka za povijest? Molim vas, želimo znati, ako znamo ime jednoga profesora, recite nam iz kog razloga se drže u tajnosti imena ostalih profesora. Ne budimo licemjeri. Isto vrijedi za Hrvatsku radio televiziju. Svi znaju, posebice zbog medija paraobavještajnog u kojem je to izašlo, da cijeli slučaj HRT u njemu stoji zapravo pozadina obračuna klanova, a ne odgovor na problem koji oduvijek postoji. Vrijeme, kolega Hasanbegović. Kolega Hasanbegović, moram vas opomenuti, morate se držati vremena.